U Općoj bolnici Pula danas je održana svečana primopredaja donacije Odjelu za transfuzijsku medicinu. Istarska tvrtka Infobip bolnici je donirala uređaj za suho otapanje doza plazme u vrijednosti od preko 65.000 kuna. Ovaj aparat će nam dobro doći jer ono što mi svi želimo da za sve aparate koje koristimo u hitnoći imamo jedan backup aparat. Znači, što se tiče same plazme, plazma nam služi za liječenje koagulopatija, znači koje se mogu javiti kod ovih politraumatiziranih pacijenata, kod teških prometnih nesreća, kada se kreće u postupak, na primjer, masivne transfuzije, gdje morate pripremiti 4 doze koncentrata eritrocita, otopiti istovremeno 4 doze plazme i pripremiti jedan pul trombocita da je spremno za tog pacijenta. A opet, da imamo i drugi aparat koji može opskrbljivati druge pacijente koji u tom momentu traže plazmu. Uređaj inače ima mogućnost dva načina otapanja plazme. Ako je u spremniku destilirane vode temperatura 42 stupnja, on u roku od 20 minuta može otopiti plazmu. On skraćuje vrijeme stvaranja plazme s pola sata na 20 minuta. Tih je 10 minuta od neprocjenjive važnosti prilikom spašavanja ljudskih života. U trenutku kad vam to treba 10 minuta je vječnost. Tako. Znači kada sa terena, kad zovete posebno kod tih politra, ja sad govorim kao kliničar, da. Doktorice, da. Znači tih 10 minuta nama izgleda kao da je od Uskrsa do Božića. Tako da ovih 10 minuta laički je vječnost u samo kliničkoj primjeni. Nama treba sad i odmah i uopće nas ne zanima, stvorite. Tako. I to je ono što ovo skraćivanje u nešto minuta u principu to stvarno itekako puno znači. Ova donacija primjer je direktne povezanosti nas kao javne ustanove i zajednice koja nam pomaže. Donacije nam uvijek dobro dođu za opremu, uređaje i sve što se direktno primjenjuje na naše pacijente. Često to bude nešto nama u tom trenutku nedostižno iz redovnih sredstava. Istaknula je Hrstić i dodala kako ovo nije prva donacija koja je u bolnicu stigla od strane Infobipa. U sklopu suradnje prije 2 godine donirali su respirator i dodatne uređaje za odjel pedijatrije. Donatorima je stoga u znak sjećanja danas uručena i zahvalnica. Fokus Infobipa je i kroz ove donacije i kroz druge da pomažemo i lokalnu zajednicu i potrebite i poboljšavamo, znači potičemo rast STEM-a. Znači i edukacije u tom području i već smo u prvoj polovici godine donirali više od 220.000 kuna, a očekujemo da će u drugoj polovici godine taj iznos biti puno veći.